Ljudi kažu da postoji 4 minute. 4 momenata u danu po 1 minutu koji odlučuju kako će se te na kraju dana osjećati da li ste imali dobar dan ili ste imali loš dan. Prva minuta je minuta kad se prebudite, kad otvorite oči. To možete napraviti na način a petak, ok, proživim još danas. Koliko je sati? Ajmo još 15 minuta odspavat. Ili možete prvu minutu preživjeti. Oh, hello, it's Friday. How a nice day. Imat ćemo super dan i tulum u subotu. Ajmo ustat. Druga minuta je kad dođemo na posao. Kako otvorimo vrata u svoje prostorije? Možemo otvoriti na način, ok, thanks God, imamo samo jedan dan da odradimo do 1 i onda idemo. Ili u ponedeljak. Ponedeljak. Drugi pristup bi bio, hello, zdravo, kako smo? Kako je bilo za vikend? Šta ćemo danas dobro da uradimo za naše klijente i mušterije? Sa osmijehom. Treća minuta je uvijek kad sretnemo novog klijenta, ako radite u prodaji. Opet možete na jedan način ili na drug način. Bez osmijeha, sa osmijehom. I četvrta minuta je kad dolazite doma. Bilo gdje živite, sa bilo kom delite taj dio dana. Jedan pristup je kad bi ti znala sa kakvim idiotima trebam da radim. Umoran sam. A drugi pristup bi bio hello darling, let's have some fun. Kažu ove 4 minute. Imaju utjecaj na to kako ćete imati pod crtom osjećaj o danu.